Vi nikad ne mijenjate svijet u kojem se nalazite. Vi samo idete u onu verziju paralelne realnosti koja već postoji, a koja rezonira sa vibracijom koju vi već nosite u sebi. Shvaćate? Puno ljudi mi kaže kako ćemo napraviti svijet boljim. Nećemo napraviti svijet boljim. Nije pitanje kako ću ja napraviti svijet boljim ili kako ćemo mi napraviti svijet boljim. Jedino pitanje je zašto ja već nisam u realnosti koja je bolja. Jer postoji paralelna verzija ovog trenutka, ovog sad. Postoji beskonačan broj paralelna. Neke od njih su gore, neke od njih su bolje od ove. Pitanje je zašto ti nisi u njoj. A ti nisi u njoj zato što tvoja sadašnja vibracija rezonira sa ovim trenutkom. Ti ovdje imaš nešto za odradit. Ti ovdje imaš nešto za naučit, nešto za otkrit, nešto za otpustit u sebi. Nema nikakve veze s drugima. Slušajte, vi ste jedini u svojoj realnosti. Ok, to je malo. Da. Znate kad su Sri Ramanu Maharshi, a to je jedan indijski svetac iz 940, su ga pitali kako treba postupati prema drugim ljudima. On je rekao, nema drugih ljudi. Ali to je savršeno točno. Svi mi imamo svoju privatnu realnost koju sami kreiramo, odnosno koju biramo, ali ne biramo je umom, nego je biramo vibracijom. Sve ovo ostalo služi samo da otkriješ šta te koči.